gledamo to. Mislim da je to maltretiranje ljudi i o tome sam vrlo malo govorio jer sam imao razumijevanje. Imam ga previše. Previše. Dakle, ovo su gluposti. Sad. Covid potvrde, cijepi se i živi dalje. Nešto cijepiti. Ne znam što više da kažem. Dakle, Hrvati očito ne idu preko 50%. Možda u jednom trenutku i odu. Slovenci malo preko 50%, to je to, s tim moramo živjeti. Mislite da nema načina da se ljude potakne? Nema načina, osim represije i maltretiranja. Dakle, ovo je teror blagostanja, u kojem ti o blagostanju i nekakvim mandatima odlučuju nekakvi ljudi koji nitko nije izabrao. Dakle, to je jedno sad već sustavno maltretiranje. Mi smo u listopadu 2021. godine. Ko se nije cijepio, magarac je bio. Hoćete vi primiti treću dozu? Ne znam, možda, možda. Mislim, prije toga bi trebalo napraviti nekakve testove na antitijela, ukoliko to sve nije zavjera Bila Gatesa, ne? Ukoliko to išta vrijedi, pa onda ću vidjeti, ali moguće, moguće. I tu su također kontradiktorna i čak kontradna razmišljanja struke, eksperata. Evo, sad vidimo ponovno u Velikoj Britaniji da ima veći broj zaraženih, ali to su uglavnom necijepljeni ljudi. Dakle, i nema smrtnih ishoda. Prije nekoliko mjeseci, kada su Britanci ukinuli sve mjere, javili su se, ne znaš ko ima veću plemičku titulu u znanstvenoj zajednici, i proglasili premijera i vladu za neodgovorne avanturiste, za ono neetične ljude. Gdje su sad ti majstori? Da vidim, gdje su sad ti doktori znanosti, mislim, veliki filozofi, pametnjakovići. Kad su neki političari, pa i Boris Johnson, pametniji od njih. Dakle, to što rade u Velikoj Britaniji, puni su stadioni, cijepio se narod u većoj mjeri, to je pametno. Ali istovremeno vidiš, ne znam, na BBC-u i CNN-u da svaki 5 minuta izvješćuju o ogromnom porastu zaraženih. Ko je to zaraženo? Koja je prosječna dob tih ljudi? Jesu li cijepljeni? Dakle, svaki podatak je bitan. Koliko ih umire? Tko umire? Umro je čovjek cijepljen. Koliko je star? Ima 85 godina.